Čelništvo BHRT-a i glavni i odgovorni urednik Večernjeg lista za Bosnu i Hercegovinu potpisali su ugovor o suradnji. Na taj način naša će kuća četvrti put biti glavni medijski pokrovitelj Večernjakovog pečata. Godišnjem Večernjakovom pečatu svoj dolazak potvrdili su predsjednici država iz okruženja i mnogobrojne zvanice iz javnog, političkog i kulturnog miljeja. Večernjakov pečat i ove godine održat će se u Mostaru u domu Herceg Stjepan Kosača 21. marta uz direktan prijenos na BHRT-u. Dosadašnji koncept koji smo imali svake godine, ove godine pripremamo neka iznenađenja i osvježenja, tako da vjerujemo baš ono što će biti suport ove godine i BH televizija, da će ovogodišnji Večernjakov pečat razlikovati od drugih, naravno u jednoj kvaliteti više. Ovogodišnji Večernjakov pečat bit će dobra prilika za organiziranje brojnih susreta BH državnika sa predsjednicima i ministrima iz regiona. Ovo je prilika, dakle, da svim gledalcima bosansko-hercegovačke televizije širom Bosne i Hercegovine predstavimo jedan od najvećih događaja i jedan od najvećih izbora ličnosti godine. Večernjakov pečat za osobu 2012. godine biraju čitatelji ovog lista od predloženih 100 kandidata.